Gospodine Hlida, pošto ste, evo, vi predsjednik inicijativnog odbora, osnivanje Saveza izvođača ovdje u Busovači, prvo pojasnite našim slušateljima kako je uopće došlo do ideje da se ponovno uvede Savez izvođača i od kad to datira? Pa traje ideja otprilike 3-4 godine, prije svega da djecu odvučimo od računara, od kafića, druga stvar da ih učimo ekologiji, življenju i snalaženju u prirodi i prije svega da ih učimo i socijalizacije, jer je to jedan vid socijalizacije prije svega, pogotovo što u našoj općini, evo izdija je zdrava, ovaj, u našoj općini datiraju dvije škole pod jednim krovom. Ideja je da se ta djeca, rat je stao, znači da ta djeca se počnu, da se jednostavno ujedini. Rat je stao... Hoćete reći da se okreću zajedničkim ciljevima? Zajedničkim ciljevima i da se jednostavno uče, da se druže, da smo mi svi u stvari isti, da nema razlike, prije svega. Pa evo, znači vi ste došli prije 4 godine na tu ideju, kako je sprovodite ove 4 godine u djelo? Prvo se trebali poklopiti određeni uslovi, da kažemo, pokušavali smo kontakt sa Zeničanima, međutim nije bilo dovoljno zainteresovani na području Busovače, trebali smo napraviti neku okosnicu odreda, kostur odreda, kadrove, pogotovo iz škola, jer to su pedagozi koji naravno rade sa djecom i znaju kako animirati djecu. Kad je se to sve poklopilo, u oktobru prošle godine mi smo počeli, ja i moj direktor Hođi Đenan, kontaktirati Šileta, Nenada, ne znam kako se preziva, ružno reći, ne znam, znam ga kao Šileta, i onda smo pokušavali sa Zeničanima, prisustvovali smo njihovim predsjedništvima gdje su nam oni obećali stvarno podršku i dali su nam u početnom dijelu podršku, čak su naši izvođači, budući potencijalni izvođači, išli za dan planete Zemlje na Boračko jezero da su uključili u akciju čišćenja i obilježavanja tog dana. To smo odradili 29. aprila, prva nedjelja poslije dana planete Zemlje. Odavde su išli čak 10 izvođača potencijalni, tako da moram isto napomenuti da nam je načelnik strahovitu podršku u startu dao, nama trojici, tom inicijativnom odboru, Prkić, Josip, ja, Šile, da nam je čak i materijalna sredstva, neka u stvari financijska u početku, dao za registraciju, za ovu osnivačku skupštinu, za izradu emblema i zastave odreda što nam treba u startu. Kako vi kao, evo, stanovnik naše općine cijenite stanje ekologije na području općine? Pa Busovača ima strahovito dobra izletišta, ali mislim da ekologija nije dovoljno razvijena. Prije svega to se vidi na svakom koraku i jedan od glavnih ciljeva u stvari odreda izvođača jeste ekologija, da učimo stanovnike i svu djecu ostalu koji čak i nisu članovi izvođača, jednostavno da znaju da je kanta za smeće ili kontejner mjesto gdje se bacaju otpaci. Imamo mi naravno i kamione koji odvode smeće, ja čak nekad zateknem kraj kontejnera ovdje kad prolazim, to svak vidi smeće van kontejnera umjesto u kontejnerima. To je jedan od pokazatelja. Drugi pokazatelj, recimo, mi imamo 3-4 dobra izletišta oko Busovače, a nisto uređena izletišta. Neko i treba, evo mi ćemo probati, znači u saradnju naravno privatnika i saradnju općine i svih struktura na nivou općine, da napravimo klupe, neke šadrvane na svim izletištima, da to budu uređena izletišta, da imaju mjesto gdje se odlažu otpaci. To nam je jedan od osnovnih ciljeva prije svega. Evo, možemo se osvrnuti na našu općinu. Zrak, hvala Bogu, imamo.
Šume, nažalost, bojim se, više i nemamo polja. Da. Rijeke su nam manje i više prljave i zagađene, i to ne nekim industrijskim otpadom, nego nažalost kućnim otpadom, znači da. One vrećice što se kod kuće napune, jednostavno je, voda će sve odnijeti, međutim, to ostaje visiti sa strane korita i ne daje lijepu sliku, ali evo, već godinama djeca osnovnih i srednjih škola čiste to. Čiste svake godine u proljeće i čiste u jesen, međutim, nismo ništa napravili ako se to ponovo uprlja kada se već jednom očisti. Ja. Mislim da je bitno ne samo čišćenje, nego razvijanje svijesti, da to ne treba raditi prije svega, znači da kroz, pazite, odred izviđača, ja garantujem da će se prije svega prezentirati u pravom smislu u školama, gdje će svoje vršnjake učiti da to ne valja. Da se smeće odlaže, uklanjanje posljedica, a ne uzroka, ne donosi ništa, to je konstantan posao. Znači, mnogo je bitnije u tom periodu da mi razvijemo neku svijest o ekologiji, i putem medije, i putem odreda izviđača, ne može odrediti izviđača sam put. Znači, treba nama saradnja i škola, i mi, što se tiče škola, sve jedna od ove toj akciji. Ali treba saradnja medija, da se razumijemo, saradnja porodice, znači lokalna zajednica, prije svega na nivou porodice, mislim da bi trebali biti neki seminari o ekologiji, o utjecaju ekologije na okolinu, pa da neko vidi, recimo, i od roditelja, needukovanih roditelja, da nakon 100 godina se plastika ostaje. Znači, i duže. Znači, vi mislite da ćete pokušati taj odred izviđača uvezati sa šumarijom, sa komunalcem, sa općinom i sa školama i tako napraviti jedan, ajmo reći, malo globalniji ekološki pokret? Naravno, prije svega, pazite, plan rada moj, našeg inicijativnog odbora u budućnosti jeste, ja sam kao dijete pošumljavao. Mi svi znamo, smo, ali ja prije svega govorim u svoje ime, znači većina nas je pošumljavalo, da se naravno uvežemo sa šumarijom i da ponovo krenimo sa pošumljavanjem, sa uređenjem korita rijeke, jer pazite, ja ne mislim kad se formira odred, kad se napravi struktura, da će taj odred i jedan mjesec, izuzev zimski mjeseci, proći u nekom ljetnom, jesenjem i proljetnom periodu bez neke akcije čišćenja. Da li će to biti područje grada, da li će područje prigradsko neko ili neko izletište, uglavnom svaki mjesec će biti obilježen jednom akcijom čišćenja. Ali, mimo toga je bitno samo raditi na svijesti. Da, svijest prije svega, a nakon toga i na koncu konca učenje o prirodnom staništu našeg mjesta. Evo, kad već govorimo o sadnji, sadnica, svi smo sadili, međutim, u protekla vremena nam se događalo da smo sadili ono što nije raslo na ovim prostorima. Znači, sadili se u većini slučajeva samo četinari, zašto? Zato što veoma brzo narastu i počinju davati ekonomsku vrijednost. Yes. Međutim, naši prostori, naše šume, su šume hrasta, šume breze, šume javora, na kraju krajeva. E, to je nadmorska visina, pazite, u prirodnoj nekoj, znači, iznad 1000 je prirodno za četinare, do 1000 je za bjelogorično drvo. Sad, ako mi nešto radimo radi ekonomije, a ne radimo radi budućnosti planete... Pa izmjenom šuma izmijenili smo i biljni životinski svijet. Naravno, odmah se mijenja ta, mijenja se prirodna ta neka ravnoteža između biljnog i životinskog. Hajde sad da ne idemo u biologiju 5. razreda, razgađivači, zagađivači i tako dalje, ali nažalost, najveći zagađivač je čovjek. To je javno, mislim, svak zna. Tako da, opet se vraćamo na razvijanje svijesti. U osnovnim školama možda ćemo mi vršiti neke prezentacije, ne možda, nego sigurno, o ekologiji. Ja se nadam da će se priključiti i srednjoškolci i osnovci u toj mjeri da možemo toliko utjecati na svijest ostali, da imamo one dobre edukatore za i osnovnim i srednjim školama.
prije svega za razvijanje svijesti o zaštiti naših sredine i naših općina. Naravno, tu dolazi i snalaženje u prirodi. To je već vezano sa ljudom. Postavljanje i šatora i svega ostalo kako se snaći u prirodi. Nama su, moram to još jednom reći, evo sad su Zeničani, preko ljeta imaju oni školu za vodnike, predvodnike, komandire četa. Naravno, nama to kadra sad treba u početnom. I on su mi neko veće na predsjedništvu, moram im se zahvaliti putem medija. On su nam obećali 10 mjesta za naše kadrove za obuku. To su oni koji će u budućnosti našu općinu predstavljati stvari na takmičenjima, saveznim, federalnim, kantonalnim i čak u općini ćemo napraviti neki par akcija takmičenja za niže uzraste, za poletarce, oni koji se tekuć učlanio. Tako da nije samo posao izviđača ekologije, nego je to i druženje, snalaženje u prirodi, izbivanje u prirodi, taborovanje, ili kako je zovu već logorovanje, i obuka budućih mlađih naraštaja. Prvenstveno svak svoje neko znanje o ekologiji, o snalaženju treba prenijeti na neke niže generacije, tako da mislim u budućnosti za par godina da ćemo mi imati dovoljno kadrova koji će jednostavno privući, animirati, ja se nadam nekom broju za par godina da mi stignemo neku cifru od 200 izviđača na području Busovače, što neće biti zanemarivo.